osoba. U suradnji sa Zavodom za zapošljavanje, Srednja škola Bedekovčina osmislila je nove programe za učenike i u prvu generaciju upisala njih 34. Od ove školske godine u poljoprivredno učilište Srednje škole Bedekovčina učenici su upisani u dva nova smjera, vrtlar i cvjećar. Mi smo ispitali tržište rada, na Zavodu za zapošljavanje smo dobili podatak da su ta zanimanja tražena, a da u županiji nitko to ne školuje i zato nam je to bio motiv i povod da idemo tražiti ta zanimanja kako bi školovali u našoj školi. U ovo adventsko vrijeme učenici su dobili priliku pokazati svoja prva znanja. Kad tu radimo, znači, treba biti što više kreativni, velim, ali zato su si oni izabrali. Znači i ovu školu i ovo zanimanje i onda kroz takav rad, znači, njihova kreativnost može doći do izražaja. Dok su cvjećari izrađivali božićne ukrase i adventske vjenčiće, vrtlari su sjeli tradicionalnu božićnu pšenicu. Cvjećarstvo mi se sviđa zato jer volim cvijeće, volim slagati bukete, volim aranžmane i općenito volim cvijeće. Mislim da zanimanje vrtlar zanimanje budućnosti i mislim otvoriti svoj plastenik i baviti se uzgojem. Zanimljivo je da je ove godine za upise u poljoprivredno učilište pokazan veliki interes učenika, pa čak svi zainteresirani na kraju i nisu mogli biti upisani.